Drugi vikend uzastopno događaju se strašne motorističke tragedije. Evo novog slučaja između Senja i Karlobaga na magistrali. Slovenac vozi motor vjerojatno 120, možda i 150 na sat. Ima suputnicu i nekakav bambus je odlučio pretrčavati cestu. Rezultat da je bambus na mjestu poginuo, da je poginula suputnica na motoru, a dosta je upitno kako će proći čovjek koji je motor vozio. Nevjerojatno je što se događa, naime, prvo taj koji je pretrčavao cestu ima preko 60 godina, pa je onda čudno, nedozrelo ponašanje tog čovjeka ono za svaku osudu. Drugo što mi se nimalo nije svidjelo je činjenica da su mediji tretirali potpuno drugačije ovaj slučaj od ovog u Zagrebu prije tjedan dana. Vi znate jako dobro, biciklist opet preko 60 godina star je prelazio na crveno svjetlo. Kad se upalilo zelenom motoristu, on je krenuo i vrlo brzo do sljedećeg semafora imao 150 na sat. Naravno da nije bilo nikakve šanse ni za jednog ni za drugog. Ja bih zapravo apelirao u ovom trenutku na hrvatsku policiju i u krajnjoj liniji hrvatsku politiku, jer sve se kod nas vrti oko politike. Mi moramo spriječiti te užase koji se događaju svaki dan. Naime, ove godine, ja ne znam, svake godine je to tako, ali ove godine je u samo ja zadnja 2 tjedna neviđeni broj ljudi poginuo na tim motorima. To je krasna zvijer, lijepo je to gledat, lijepo je kad ljudi voze te motore, ali naprosto to je prometno vrlo opasna stvar. Da čovjeka kvrcneš i on je gotov. Zanimljivo je međutim da u ova dva slučajeva uopće nisu krivi motoristi. Možda su krivi zato što prebrzo voze. Da je vozio 20-30 na sat, ali nije ni mogao po magistrali. Zašto bi on vozio 20-30 na sat, a neka budala pretrčava cestu? Mislim, to je prestrašno što se događa. Dakle, policija mora kontrolirati, mora znati gdje motoristi voze, moraju sprječavati nenormalne brzine i moraju voditi računa o ljudima koji kao muhe pretrčavaju, nema zebri, nema ničega, ali oni pretrčavaju. To je strašno. I kažem, još jednom ću se vratiti na ovu situaciju. Ja znam da je Zagreb veliki grad, da ima 800 tisuća ljudi, ali nije točno da je jedini grad u ovoj državi. Dapače, da je ovo normalna zemlja, Zagreb bi bio samo jedan od gradova u državi, a ne da svi trče u Zagreb, pa sve što se događa je u Zagrebu senzacija, pa je tako i senzacija prije tjedan dana kad su motorist i biciklist poginuli, a sad nije senzacija što je dvoje ljudi poginulo i možda će i taj vozač umrijeti u Sušaku gore u bolnici. Prema tome, apelirajmo, pišimo, probajmo utjecati na svijest ljudi da paze kako se ponašaju, a ne da se ponašaju kao divljaci.